Sljedeći. Dobar dan. Dobar dan, doktore. Kako smo, u redu? Pa nije baš u redu, imam jedan problem. Recite, molim vas. Evo, ako možete pogledati, molim vas, brate, pa... Da li vas možda ovo boli? A? Da još jednom, ništa nije. Ništa. Kineski triper, gospodine. Čiji triper? Kineski, made in China. Znači, samo med i čaj, doktore, to će proći. Ne, treba ga aktivirati. Šta ga treba? Gospodin, treba ga odsjeći. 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 Sebi ga odsjecite, doktore, čuo. Sljedeći. Dobar dan, doktore. Imam jedan problem, vaš kolega... Ne mogu sjeti, doktore. Imam jedan problem, vaš kolega iz prošle smjene je rekao da to treba odsjeći. A šta, evo ovo. Ali se može ovo kako izgledati, doktore? Opravaj, kolega, to je kineski triper. Treba ga odsjeći. Odsjeći. Ježi, doću ja utreću u smjenu. Sljedeći. Dobar dan, doktore. Možete mi pomoći, molim vas. Bio sam kod vaših kolega u prve 2 smjene. Oni su isto rekli da njega treba odsjeći. Šta vi mislite? Kineski triper. I treba ga odsjeći? Ma ja. Ne treba. Nema. Ma ja, kako se me prepali ja. 4 dana u bolnica. Otpašće on sam.